Dobro večer, još jednom svima. Ja vam se zahvaljujem na dolasku. Sve pozdravljam naših jezika i naših načelnika. Možemo krenuti sa radom 6. sjednice općinskog vijeća općine Ruška. Imamo usvajanje zapisnika sa 5. sjednice općinskog vijeća općine Ruška. Evo dajem malo na raspravu. Ako ima neko nešto zapisnika. Naše Maje Matijašević nema, radi COVID-a je u samoizolaciji. Onda malo što se tiče zapisnika, ali evo, krenit će se sve što bude kakvi primjeri. Tako da, evo, dolite gospodina. Imam primjeru na zapisnik, pošto stvarno sjednice kratko traju, jako malo se priča na sjednicama, vječno se javljaju u prosjeku, na svakom treću točku. Pa mislim da u bilo redu kad već nema zapisnika sa sjednice na oglasnik koji ste makro, ne znam zašto je to makro načelnik, da bar onda ostane ovaj zapisnik malo širi, jer stvarno jako malo se javio za riječ, ako se to može prenijeti na papir, ne znam što ono može. Ovo je stvarno sve kao da vijećnici nisu bili na sjednici. Ja znam da se malo javljam, malo nas učestvuje uopće u raspravi, međutim, stvarno bi bilo za prvite svih nas da se tu vidi da ipak mi nešto radi, da smo vijećnici ove općine i da neke vrake govorimo i da neke vrake predlažemo. Ako može predsjednici da utječete na to, a svakako i načelnik da se to malo bolje. Zapisnike što da ne može što bi. A sjednica je bila što da ne može bi što bi. Hvala. Hvala. Evo načelnik. Zadnja sjednica općinskog vijeća je bilo izglasavanje proračuna i rebalans. Proračun i rebalans su fino objašnjeni. Svi znate da su bile proceduralne točke što se tiče proračuna. Znači kako izglasam proračun, kako izglašamo ne. I te točke, i to je bila točka za točku, zato što tu nemamo više šta opisivati u tim točkama. A ovo što je bilo rasprave u točkama, to smo sve opisali. Iz glasnika smo izbacili zapisnike, to je u prošlom sazivu vijeća, jedan vijećnik tražio. Bilo je odobreno, ljudi su se smijali na te naše priče, ovaj radi ovo, onaj radi ono, idemo do neke konkretne odluke, a to će biti u zapisniku, u glasniku, on neće manje više. Sami se dalje se dobro rekao, malo pitate, koliko pitate, toliko odgovora dobijate, a još jedno kažem, znači proceduralno je vijeće bilo, izglasavanje proračuna, sve za proračun objašnjeno i za rebalans, a ovo su bile točke na kojima se samo išlo redom i glasilo se. Hvala. Javili smo se po točki proračun, to je s rebalansa se ja osobno javio jednom, mislim da sam pitao gospodina Ivankovića, to je piše. Po točki ministeriju, točka 21, ja sam se javio, ja sam dugo to razlagao i volio bi da to piše. Neko će danas sutra otvoriti ovaj zapisnik i čitat će šta smo mi na sjednici govorili. Ja sam puno toga rekao, možda ti misliš da to nije dobro rečeno, ali sam rekao sve stvari koje su zapisni bitne. Znači, ponavljam, donijeli smo opet da mi imunujemo, to je član nadzorni odbora, to ne trebamo, to je samo tvoja dobra volja kao načelnika, ok, ja to puštujem glasao sam, ali to sve treba staviti. Zato služi vijeće, mislim, ako je nama teško da u dvije točke se predsjedniče javlja na tri, nešto kažemo i gospodine nešto rekao, možda gospodin Sesar, možda gospodin Mrković, ne znam, jako malo ljudi nešto rekao, vijećnika i vijećnica, onda u točki razno gdje sam predlagao nešto ja konkretno, gospođa Mjesić, vijećnica Mjesić isto odgovorila vezano za želju i tako dalje, pa smo nešto predložili, svi ste se složili da je dobra ideja, da treba možda neku takvu ideju, da zbog toga samo to piše gospodin Novak, postoje mogućnost, pošto sad imamo iskustva žene za zaposlenika da mi napravimo neku uslugu koja bi to radila stavila.
sadašnji 5 minuta sve uvrstiti, a? Možete dodati još jednu riječ? Sjednice idu što kraće. Možete riječi do riječi, opet to će biti preopšteno, to je zadnji put. A ovaj snimani oblik je onaj? Zapisnici idu u što kraćem obliku, a snimani oblik ide na web stranicu, tako ko želi preslušati, može na web stranici cijelu sjednicu preslušati. Našoviće, imali smo prošli sastret gdje se po točku javljalo između 3 od 5 vijećnika koji su u Markove konake pričali. Pa smo imali zapisnik, pa smo nešto stavljali i stalno je bilo, sjećaš se da su stalno podstavili, mi nismo stavili, jeste stavili, niste stavili, jeste stavili. To treba, mi to tražimo, ja kao vijećnik to tražimo, ne morate ispoštivati. Ja samo napominjem, i vi svi ljudi koji ste vijećnici, ako ste vijećnici u oči, ako neko ne prenese šta ste vidjeli, čemu onda sam učiti, nemojte mi gledati sa sjednici, nemojte biti vješnici. Ja znam da su mnogi tu na listama, eto tako, bili su zatekli su se. Ali onda ako su bar tu, ne dogode taj posao i nemojte da vam dođe neko po ulicama reći da ste tu, da dobijete silne novce i tako dalje, kao što smo mi prije doživljavali, kao da ne znam silne pare da bije vješnici za ovo što ovo. Dario, ispričao se krivo prezentacija, nisu se oni zatekli, oni su u vijeću izabrani od naroda. Okej, ja sam rekao, mislim. Nisu se zatekli, a mi nećemo mještenima prenositi šta piše u zapisniku, nego šta je bilo ovdje. Tako možete prenijeti sve šta je bilo ovdje. A ko ne vjeruje, može preslušati tonski zapis. Dobro, ja te se svoje vjeru, hvala. Hvala. Imamo još komentar. Nemam. Dajmo evo ovaj zapisnik na glasanje. Ko je za ovako pa zapisnik? 10. Suzdržani? 1. Protiv? Suzdržan protiv? Protiv. Jedan je suzdržan. Hvala. Evo prelazimo na dnevni red. 6. sjednice općinskog vijeća. Dobili se svi materijale. Pa, ko je za ovakav dnevni red? Ili na glasovanje? Jednoglasno, hvala. Možemo da krenuti sa radom. Sa prvom točkom dnevnog reda je prijedlog odluke o odricanju od prava kućnog broja u kao ono što. To je za one čestice kuće Srču i Mariti, ne? Stambeno poslovno. Stambeno poslovno, dobro. Evo, nešto kratko načinom može. Da. Pa evo, prijatelj, neki 13, 14, 15 godina je cijela stambeno-poslovna zona prodana, rasprodana. Naši mještani gospodarstvenici su to otkupili, odnosno prije 7-8 godina je općina otkupila nazad te čestice, jer je tako stajalo u ugovoru da prvenstvo prvo otkupa ima općina. U tom trenutku su se svi javili u općinu da prodaju, što smo mi otkupili, jedino se nije javio vlasnik istraživač DOO koji je imao dvije čestice. Sad se njemu pojavio kupac, on mora dobiti od nas suglasnost da mi odustajemo od njegove kupnje kako bi on mogao prodati dvije čestice. Znači općina treba dati suglasnost da Benz može prodati svoje dvije čestice. To je to. Dobro. Evo te vam raspravu. Moram ti nešto da pitati. Evo, izvolite ga ponovno. Ništa, ali način će samo da li znamo po me, gospodin Mekal, Franč prodaje, ili da li je poznata ta stranka da se tu može raditi samo te posebne... Da, pa on ne može... Da ne bi došao neko sa pilanom i tako da je. Pa on neće da bi građevinsku dozvolu ako dođe sa... Da, pa dobro, bolje da čovjeka se ovom... Je, da li čovjek odnosi, jer znaš da su nas tražili da su pilana na ulazu. Ne, bio je čovjek povratnik iz Njemačke, naši mještani iz područja općine Nuštar. Radio ovdje u jednoj trgovačkoj tvrtki koja je prodavala poljoprivredne strojeve, vratio se iz Njemačke i namjerava to otvoriti. Znači prodaja poljoprivrednih strojeva i poljoprivredne mehanizacije. Mislim da mi ne možemo uvjetovati kome će on prodati, jedino taj koji kupi ne može neku djelatnost koja nije obuhvaćena tom poslovnom zonom, ali ovo, ali evo čisto kao informacija u redu. Nisam drago, nego da upozorimo gospodina da je to servisna poslovna zona, da ne bi što je otvarao, a onda će biti što ste ovo što ste da ne bi došli do nesuglasnosti. Lakše je da se to
svi su oni zainteresirani za prodaju, znači vlada je vlada, svi su oni dali 100.000 kuna po čestici, znači ovdje se radi o dvije čestice, to je 200.000 kuna, u tom trenutku kad su oni kupovali od općine Nuštar, oni su samo platili porez na prijevis. U ovom trenutku samo prodaje, to više neće biti 200.000 kuna, to će biti plus PDV, taj ulagač koji želi to kupiti je došao u općinu, tražio je čestice, ja sam mu rekao da je sve rasprodano, odnosno da ima vladu koji nije to prodao, nazvali smo vladu, da li je zainteresiran za prodaju, je, ali procedura ova, znači kao i svima do sada, mi se nismo, znači prije par vijeća je bila isto taka upit od gospodina Marka Tropšeka, isto mu nismo dali, isto smo mu dali suglasnost za prodaju, jer sada mi njemu dajemo 100.000 kuna, odnosno napravili smo onaj program gdje dobija koje kakve benefite za ulaganje, dajemo suglasnost za prodaju. Pa ja koliko se sjećam, na toj industrijskoj zoni je bilo i određeno djelatnosti koje se mogu raditi. Tako da, svakako ima... Da, tihe djelatnosti. Bili ste prisutni na tom, da, svakako je navedeno da tihe djelatnosti samo mogu doći u ozbilj, tako da... Pa ne, predsjednik ću pravost, nego ja i drago je rekao sada i našem, samo kažem da ne bi došlo do nesporazuma, ljudi se zalete. A je. I ono po zdravstvu, da imate probleme. Bolje reći, slušaj, tu ne može se to je nego da on čovjeka kupi, kaže ja sam kupio, šta meni prije, ko će meni trebati. Ne znam niko kupuje, niko tko šta to je. Ne zanima, drago mi je da hoće neko raditi, to je to. Hvala. Hvala. Još neko? Ništa, evo dajemo ovu odluku na glasovanje, ali ko je za? Jednoglasno, hvala. Možemo prijeći na drugu točku dnevnog reda. Radi se o nekretninama od prošle puta što smo dali, što smo nas raspisali javni natječaj u Ceriću i Nuštar, druga i treća točka, ali idemo u drugu, evo. To je najpovoljniji ponuditelj za kupoprodajne nekretnine u Ceriću. Raspisan je bio natječaj, imali smo dvije ponude, povjerenstvo za pregled ponuda se sastalo i odabrali gospođu Božeković kao većeg ponuditelja. Možda će predsjednik povjerenstva možda bolje da kaže. Što piše u posloženju sve? Pa da. Ponudili su 110.000 kuna. Da, to je bilo dvije ponudice, bilo je povoljna ponuda odabrana. To je se znači radi o kući koju smo naslijedili po ostavinskom rješenju. Kuća stoji u našem vlasništvu već nekih 15 godina. Stoji i propada, evo. Vijeće je donio odluku da se ide u prodaju i kupac se našao i hvala Bogu prodao. Evo, pitanje, evo gospodin Majić, evo vezano za drugu treću točku, ok, čuli smo znači na ovu treću, čuo sam vidjeti bio sam Mišnica ovdje, ok, to je pozitivno što se prodalo, jedno što imamo spoznaja da su ovdje stranke iz ovog natječaja bile spremne ponuditi više. Recimo, malo se ova žara kao da je ona znala, ona bi znala više, pa možda za buduće. Koja? Mi imamo situaciju u Marincima gdje smo naslijedili kuću, nego procjenitelj je izašao, procijenio je nekretninu, veliki iznos. Mi ne možemo spuštati iznos. Znači, tako je kako. Zato je bio sudski procjenitelj, tako da je neka startna cijena.
određena. Jel vam još kako pitanje mogu? Ništa, evo dajemo odluku o najpovoljnijem ponuditelju na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno, hvala. Treća točka dnevnog reda je isto, samo ste javi čestitanje kuća u Nuštri, tu kod Ruka Tića. Isto tako imamo. Ne znam gdje se javilo. Evo načinak može reći nešto više. To je čestica koju smo mi kupili prije 7-8 godina od osnovne škole Nuštar. Njima nije trebalo, mi smo kupili, jer je ravnateljica škola uvijek tražila neka sredstva. Kupili smo ju za 25.000 kuna. Procijenjena vrijednost je sad bila 39.200. Javio se gospodin Višić Antun, jedini ponuditelj. Ponudio je 40.205 kuna. To je čestica, ko ne zna, znači iza učiteljice Litica preko puta vrtića. Evo na raspravu, ima kakve pitanja? Goran, koliko? Ne, pitanje samo ima ovdje. Kreška. To od prethodne odluke je kopirano, vjerojatno se nije ovaj dio ispravio. Dobro. Dajmo treću točku dnevnog reda na glasovanje. Tko je za ovakvu odluku? Jednoglasno, hvala. Prilazimo na četvrtu točku dnevnog reda, to je prijedlog odluke o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području općine Nuštar. Ovo je zakonska odluka koju moramo donijeti 31. siječnja, zato smo danas i saznali najviše ovo vijeće. Znači, u pružanju javne usluge se neće ništa što se tiče cijene biti. Jedino što su sad razvojili, jer smo sad dobili kante za plastiku, imamo tri kante za plastiku, papir i komunalni otpad, iz tog razloga sad ova odluka ide. Što se tiče cijene, odnosno svega, znači kakav imamo ugovor sa koncesionarom, on kakav je ostao. Otvaramo raspravu. Na kakve pitanje možda? Gorane, dobro. Nemamo pitanje vezano za točku, imamo pitanje vezano za žute karte koje nismo ostavili svima, da će to biti. A mi u trenutku kad smo išli na natječaj, imali smo taj popis domaćinstava, odnosno kad smo dobili kante, uzeli smo popis korisnika, onih koji plaćaju komunalni otpad, odnos komunalnog otpada, nažalost desilo se da nam fali nekih 20 kanti, to ćemo naručiti. Ili ćemo naručiti nove kante, ili ćemo uzeti samo plave, sa plavi kanti, skinjeti poklopce i staviti žute poklopce, ko što rade svi, znači naručiti poklopce i staviti na plave kante poklopce i podijeliti u njima. Jer plave kanti ima, plava je za papir. Mislim da su žute veće. Jesu 220 litara. Da će poklopci pasati. Ne, uzet ćemo žute poklopce za 120 litara. Dobro, onda treba i dogovoriti sa odnosom, jel? Ne, pa to se tako, radi. Dobro. Imam možda još neko pitanje? Josip je dobro. U ovoj odnosi, točka 14, odnosno člana 25, određe o ugovornom kasnju, koje je navedeno, skoro cijeli list prekršajnih kazni koji iznosi nisu iskreno mali, ali recimo nešto bi tu i nema smisla. Jedna točka kaže, ako se otpada postupa na način koji uzrokuje pojavu neugode drugoj osobi zbog miris, otpada na kazni iznosi 600 kuna. Svaki otpad se mora osjetiti. Onda, ako je uništio ili oštetio spremnik koji mu je dodijelio davati usluge ugovorna kazna iznosi 300 kuna. Recimo, meni su ga razdali. Odeš u nevoj. Sam ja kriv tomu. Odeš u nevoj, što dobiješ novi.
Odmah je dokazao da su oni razbili. E, kako da dokažem? Vidi, to su sve kazne koje ljudi po džeku udaraju. Što bu udaraju? To je kanta za... kakav je kanta? Ova zelena kanta. To nije za nije za nešto. Ne. Ja sam pokiran na ovu izvoru. Ne može... Ali vidi, ti si može... Kako da dokažem da nije kazna? Ne može ti ona plan kaznu za to nije dao kao. Ali zašto stoji onda tu? To je zavrano. On ti nije dao kao. Poče nam je dao ova sve tri kante. Nije dao kao. On u vinku ti va daje kao. On učinu daje sam ina. Kako onda sad kaže načelnik da idem tamo kod njih ponovu? Možeš, ako se oni razbili u ovom puncu, su zamijenili kanu, oni su razbili i došli su po nju pogledali i gledali na drugi dan. Okej, ali kada ja dokažem da su oni razbili? Zovi i dođe se oni su pogledali. Da, isti dan. Da, dođe u ovom puncu su zamijenili. Dođe odvoz za smeća, zovi i kaže da si razbili. Odna zovi i dođe. Šta sam još vidio? Da, vidio je ova da... kompostiranje, ugovor na kazna 400 kuna, znači ne znam, korak banane ne smije završiti unutra i malo je to sve. Ako ti piše da ovdje recimo, ako davate javnu uslugu, članak 17.7, ako davate javnu uslugu, to je da pomislite kompostirati otpad ili da je odložio otpad koji se može kompostirati u spremnik za drugu vrstu komunalnog otpada, koristi nema pravo na umanjenje cijene minimalne javne usluge za taj mjesec, što tu iznosi neki 20 kuna. Znači, to ako daš izjavu, potpišeš da ćeš kompostirati, a ne... Slažem se ja, ali... Šta? Ne možeš uvijek razmišljati, ne znam, neće greška ćeš ubaciti, razumiješ? Pa nećeš ubaciti 20 kuna. Vamo ti kao 20 kuna umanjenja, vamo kazna 400 ili 600 kuna. I ove moje greške potreći 62 pati policija. Josipe, zbog takvih stvari je općina ove godine dobila kaznu 50.000 kuna. Da. Grad Vinkovci je dobio 200.000 kuna. Zato što se ide na odvajanje otpada, ljudi ne odvajaju. Pa kako da ja moju mamu koja ima 72 godine naučim, e mama nema pored otpada, ne pa to je to. Pa mi dijelimo metke koliko možemo dijeliti, educiramo stanovništvo, šta da mi radimo? To je to, ne možeš ti, niti starim ljudima, niti djeci objasniti, nemoj to, niti ću ja vrpati po smeću da ja vidim šta je moje djete bacalo unutra ili ne znam ja. Malo su te neke stavke tu i onda u ovim općim uvjetnim odgovora s korisnicima, ne znam, navode tu u slučaju izmjene cijena usluga, davatelj usluge će isto obavijesti korisnika usluge putem svojih mrežnih stranica. Niti imaju svi internet, niti prati to i ko. Neće on mijenjati cijenu usluge dok uvijeće ne da. Svi moramo se dođeti. A danas, sutra, kad zaživi reciklažno, ne reciklažno, komunalno dvorište u Antunovcu, otpad će ti se vozi po kilogram. Pa ćeš onda vidjeti koliko ćeš, neće ti biti 34 kune plus dio varijabilni, nego ćeš imati 100 kuna u kanti za smeće. Da sigurno ćemo skupiti da odlučiti. I još ćete natjerati da razvajaš od toga. Pa dobro, to sad će se dešavati. Evo, sad idu natječaje u drugim općinama. Kod nas je cijena 34 kuna plus 4. Sad idu natječaje u drugim općinama gdje nude cijenu već po 70 kuna za odvoz komunalnog otpada 4 puta tjedno. 70 kuna. Šta će to puta tjedno? Mjesečno. Pardon. Dobro, imamo još kakve pitanja, usporene. Pitanje je vezano za ovu 13. člana 24. gdje je zavrata ustavne, kaže ovdje, ona znači jedna godišnje što nosi kapastru, pa ne znam se da prakticira, ja bi glomazni otpad, ono 3 kubika. Glomazni otpad znači, rekli, to je, kad je potpisan ugovor o koncesiji, glomazni otpad, svi korisnici koji plaćaju komunalni otpad imaju pravo jednom godišnje na kontejner, sad ne znam, 3 ili 5 kubika, ali glomazno govorim. Znači, ne možete sad tražiti kontejner i staviti ove stolove i razbijati pločice, staviti pločice. Glomazni otpad. Znači, to u principu funkcionira samo strana javlja. Tako je. Znači, nije jednogodišnji pa... Jednogodišnji ti kao... A, nije nekada... Ne, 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 ne.
Znači ti se najaviš u Neumoš, oni ti dovezu kontener danas, mogu pa ga sutra. Još kakve pitanje ovdje? Ako mogu ja samo pitanje, se može išta učiniti po pitanju tih kazni? Jer to je kažem sve ljudima kuđe. Ja mislim da do sad niko, niko u kažnju svoji mora ako hoće, ali ti može da mora na stratu. Ja nisam čuo da ikad neće biti. Iskreno da kažem, ako mogu, ja bih kazao još povećao, da dođete tako na moje kuće, da krenete prema Americi, da vidite šta ljudi rade i kako je pacaju, koliko, ovaj, to je strašno nešto. Što mene tiče, ja bi tražio njih da povećaju. To se i ja slažem. Dok god tako neko ne plati, neće ima potrebu da se potruda. Tako je, to se i ja slažem. Zimski budari, vremena pred sobom imamo neograničeno. Uzet ćemo, tipkat ćemo ovo, ono, a onda korao će da što ono ne. Dokle god ljudi ne plate, dokle god se ne lupi po džepu, sve ovo ostalo je. Tako da, taj dio apsolutno. Prvi puta kad neko plati, kad se po celu pročuje, ona će drugi malo pripaziti. Tako da, taj dio. A do sada nije u praksi to bilo, mislim, među nama rečeno, to je više batirne nego u stvarnoj pizdi. Za te ljude što ste vi naveli, ja se slažem. Da to bude drastična kazna. Ma ne, pa druge. Jove, ako potpišeš odluku da ti se za 20 kuna smanji cijena zato što ćeš odvajati, kompostirat ćeš, ali tako. A baciš poruku, znači da onda razumiješ, nema logike šta si pravo izjel. Ako ne budeš pravo izjel za kompostiranje, neće ti se naplati kazna. Neće ti se naplati kazna, ali neće ti obezbeći. Hoće ako ne da potpišeš izjel za kompostiranje, ali ako potpišeš izjel... Čekaj, u kojem otpadu pričamo? Samo o komunalnom? Samo o komunalnom. Ono ne ono otpadu. Ali sada možeš potpisati izjel iz 20-20 godina. Moraš odpravljati. Stavi stiropor u plastiku, neće ti odres kantu. Neće. Nije gospodinova, što li ti? Ma nešto, isto to gravio u početku. Mislim da je ljude najbolje discipliniraš kad kazne. Znači, čim idu kazne, jedan čovjek dva, to im se jednostavno prosvjetuje. I nažalost, to je tako ne samo kod nas, ali druga stvar, to se slađuje s Europskim zakonom Evropi, to tako funkcionira. Mi smo dio Europske unije, moramo tako i sve te odluke, svi novi aktori koji su ušli na lokalnim zajednicama, na općinama, gradovima i županijama, on će se usaglašavati se s europskim zakonima i to je tako. To što mi kasnimo za Europu 35, 40, 50 godina, to je to. Ali mi moramo to, pa ovo što i ovaj kaže, hoće malo mjeriti te ljubavi, moj mami, tvoje reći, razvojiti, to je nešto. Ali već generacije koje sad idu u vrtiću u osnovnu školu, on nema šta normalno, nema što biti normalno i to je priprema. Sad nas neće nikom kažnjati, možda narednih nekoliko godina, ali jednostavno su morali to staviti dokumenti. Pa evo, ja kažem, putujem čele i idem za Srbiju, za Bosnu, Gazda ima tamo firme, pogledajte u Bosni samo, znači kad se povuče vodostaj rijeke, onda vidiš po onim vrećicama, po drveću, kako se zakači, to nije lijepa slika i kod nas osjete promjene unazad, gdje možeš naći gume odbačene, dok se pet ambalaže, to koliko god mi kasnimo za Evropu, koliko Srbija i evo, ja imam sad neke ljude iz Makedonije koji mene spajaju, oni na nas gledaju kao na dio Evrope i kao razlika ogromna, međutim još je to daleko od toga, ali dok god, to je proces koji jednostavno traje, moramo se navikavati na to i, ali kažem, u Bosni kad se one rijeke povuku, onda jednostavno vidiš dokle je voda bila i oni dolaze kolicima, cijela kolica iskipaju u rijeku, ima rodbenje dana pa što jednostavno to je način njihovog odlaganja otpada, znači najbliži potok, najbliža rijeka, ovdje streseš, znamo sami šta je to. Tako da su stavili da ne trebamo imati. Kad su živjeli u Njemačku i to, nisu bacili koru, čim su ušli u Veks Jugoslaviju, otvorili prozor, bacili su van, to je tako. A onda kad te kazni, onda više niko ne bacili. Sve je disciplina, pa ko je rekao da ćemo se vezati u Vesi, ako si se vežu u Vesi? Navika je najteže mijenjati. Kažem, navika je najteže mijenjati, ja sam isto imao.
teško. Od nas ima, ja to moram reći, čovjek u Ceriću koji godinama znači baca na izlazu iz Ceričkog ove, na tom potezu baca kompletno vrećice smeće. Ja kažem, da li postoji način da se stavi kamera i to. Ja sam znao dva, tri puta po dvoja kolica nakupiti ono kad nam gosti neki trebaju doći, naši su znali isto iz komunalnog otići. Znači, jedan čovjek godinama baca kad prođe krivinu i kad nema niko ispred, iza, kompletno to su. Evo sada ima jedno 3-4 vrećice, znači dvije vrećice. U tablu Ceriću na odmah. Na izvrnu, znači od tablu. To je isti. Ja sam jedno gledao po navikama jedne neke konzerve, majko u njegu. Stalo znam kad sam kupio i gledao žena slabo. Najme da je sve sam uvijek pogledao tu. Dobre, ajmo dalje. Imamo još takih pitanja, možda za ovu točku. Njega dajemo četvrtu točku na glasovanje. Da, tko je za ovakvu odluku? Jednom vas hvala. Peta točka dnevnog reda, to je prijedlog odluke o stupanju prostora na upravljanje tvrtke Monasterijom d.o.o. Evo načelniku malo više. Znači imamo tri doma, radi se o domovima, ja ću reći domovima kulture. Prije par godina smo krenuli za Karmine, da smo počeli davati domove gratis. Nuštarski dom je vodilo kulturno-umjetničko društvo, u Ceriću je to bio predsjednik mjesnog odbora, pardon, ispričavam se, u Maricima je bio predsjednik mjesnog odbora, a u Ceriću je to bio malo put, svako neko. Uglavnom dešavalo se, mi smo opremili sa Cerići Marice sa suđem, jer su se događali i Ceger partiji, pa nije bilo suđa, općina je kupila suđe za ta dva mjesta, Nuštar je imao od seljačke sloge, od kuda. Odlučili smo da sva tri doma preuzme naša komunalna tvrtka Monasteriju, gdje bi ona iznajmljivala te domove i naplaćivala svoj davanje najam. Karmenu bi bile 200 kuna, a sva ostala događanja, a ta ostala događanja su pričasti krizme, nekim rođendani, znači momačke i djevojačke ne dolazu u obzir, 500 kuna. U Ceriću i u Maricima se desilo da fali suđa, jer upravo iz razloga što se nije vodila briga o tome, ostane poslije večere, ostane hrane, pa se ta hrana podijeli, evo ti odnese na tanjuru, ovaj odnese, niko to tanjure nije vraćao. Znači evo, ovo bi bio prijedlog da se da komunalnoj tvrtki koja će to rentat i zadužiti osobu koja bude iznajmila prostorije. Evo to. Evo otvaramo raspravu za petu točku dnevnog reda, ima neko pitanje? Goran, izvolite. Evo, pozdravljam ovaj prijedlog, mislim da je možda i okasnije, ali s obzirom na ovo što se dešavalo, ok je. S moje strane, mislim da je u našem HDZ-u bi možda bilo neki neprimjetni, nego opasni da mislim da ne bi bilo zgorevali demografske neki razloga, da se uvrste krštenja, recimo, da su besplatno ili karmine da su slobodno plaćanja, a da se možda uvede da na osnovu iznajmljuje recimo suđe koje zadužuje, da se taj dio plaća i da se naplati dodatno recimo čišćenje sale koliko ne ostane na neki način neko skazano. Mislim da se ne umanji profit, mislim da neće se malo krštenja, gotovo ništa, a sakramno ono tragedija u obitelji, mislim da tih 200 kuna neće, ne znam ja koliko živiti i financijski znači na steđu, a da se na drugi način to na tom mjestu recimo kroz najam, dok su češ što su rekli ili izvuče ljudi. To je skalpo, je ok. Evo ovdje piše sad, piše tu sad, znači kako sadržiš
ako si preuzeći uredan i čist, trebaš i vratiti. Tako da ima tu najjasnije što se radi. Pa nema da se uvede točka, ako ne želiš čistiti nešto, da se na taj način možda raditi, recimo, ako je već od tih 200 kuna, mislim, dobro, možemo da dodati onda. Pa ja, za čišćenje. Ja osobno nisam za to, jer i ta komunalna tvrtka treba uzeti neki ostali prihod, osim što radi za općinu Nuštar. Za krštenje, djeca dobiju 6000 kuna od općine Nuštar, znači 3000 kuna u startu, 3000 kuna do polaska u školu. Da je trošak kod sprovoda, slažem se, je trošak. 200 kuna, neću ništa reći, ispašće ružno, ali 200 kuna za karmine nije puno, vatrogasci su naplaćivali 1000 kuna, do sad je bilo džabe. Kud jednostavno je odustao, Kud Nuštavski to radio i nije htio raditi džabe. Znači radi 2 godine i odustao je, neće raditi džabe. Ja nisam za takav prijedlog, ja sam za to da se naplati. 200 kuna, nije nikakav novac. Znači, dobit će sve spremno na stolovima. Kad dođe prijaviti sahranu, bit će upitan za koliko ljudi da se prirede stolovi. Sve će spremno biti od suđa, stolnjaka, svega. Njegovo je samo da opere suđe i počisti stalu i plati 200 kuna. Mislim da nije puno. Mislim da nije puno. Ja se slažem sa načelnikom, svaki rad treba platiti, tako i našu monasteriju pozdravljam ovo jako, jer ja sam stvarno bio pogodnik da monasteriju širi svoje osobe na općine i ovo je malo, ja kažem, imam tim, dosta sam puta predlagao što bi sve da oni rade, najveće vezano za to 200 kuna, po meni je malo. Ali kad vi uspijete da to treba dobiti ovi ljudi raditi, to je 200 kuna, to je stvarno ništa. Njena sam prođe 180 kuna, a kako je onaj buket cvijeće za trahom je 180, 200 kuna, tako da, da vam rade hvala tri osobe taj dan da vam sve privede, jer to mislim da nije to najdravno da se čak po meni, ako može više. Ali eto. Ma vidite, sad pričamo o karminama i ovdje. Mi smo u situaciji tako da nemamo drugih prostorija što se tiče preću na udruge, što se tiče stolotenisača. Stolotenisači borave u ovim prostorima. Ja vas molim, pogledajte zidove na šta liči. Stolotenisači i kulturno-umjetničko društvo. Da li kulturno-umjetničko društvo hoda po zidu? Pogledajte, nema gore paravana, otkinili su paravan. Otkinili su karničnu cijelu. Pa nisu kundovci došli i bješali se, nego djeca. Utaraju biciklove, vozaju biciklove po sali. Iz tog razloga idemo na platice. I stolu tenisu nećemo dozvoliti isto tako. Jučer sam razgovarao sa Josom, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak imaju treninge. Ja kad se pobunim, ti si protiv djece. Nisam protiv djece, nego protiv ovakvih ljudi koji dolaze iz grada. I igraju stolni tenis i plate toj udruzi, plate 100 kuna mjesečno. To naravno. Što naravno? A to će se desiti, u Ceriću još to nije, ali u Marincima se dešava. Danas sam bio u sali u Marincima, to je strašno. Dao sam Darku ključeve od sale u Marincima. Darko je dao Josip je dao Roberti, pola sela ima ključeve od sale, ovako neće niko imati. I mi ćemo održavati, mi ćemo naplaćivati. Hvala. Dakle, evo kako smo razli. Evo, htio bih nešto reći za dom u Ceriću, evo prije nego li sve skupa krene, krenili smo napravili tamo sanitarne čvorove, stalo je kod kuhinje i zaista bi trebalo postoji prostor, znači da se naprave police i osnovno u kuhinji, jer ljudi sad dođu i ne može se oprati, nose gore u prostorije kuda i taj dio bi bio onda riješen. Mislim da to ne bi bilo veliko ulaganje. To je prva stvar. Druga stvar, po meni bi trebalo zamijeniti ključ na ulazu u ovu salu veliku. Znači, ove udruge koje koriste dom dalje, da ga i dalje koriste, ali svi imaju ključe u te prostorije i nastavit će se dalje koristiti. Znači, ja napravljam, ispričavam se. Zamijeniti ključom, znači... Ne, kuhinja je napravljena dole u sali. A to nisam isprikao da Hrvoje. Onda samo znači razlika u ovome.
postavljena je plaća. Da, bio je tamo i bolje i se dobro. To i treća stvar, ja sam za ovo plaćanje definitivno, jer znam da su ljudi znali komentirati, kaže dođe kući čisto mi sve, vamo imaš da li ljeti klima od 7,5 kW ili zimi grijanje. Što bi kod kuće si nego i ko ima čak uvjetno jednostavno idem tamo jer je tako bilo, tako da apsolutno ima smisla, a ovih evo 200 kuna za kabine, što kaže to je jedan vijenac, a praktično nisi dobiješ, do sad su oni morali i pripremiti samo, postaviti ovako dobiješ sve gotovo, tako da mislim da to bilo. Hvala. Evo ja se slažem sa gospodinom Novakom. I bio sam prisutan kad ste pričali o tome da se monasterijom firma naša treba proširiti. Ovo je odličan predlog, jedan dio za proširenje i te cijene nisu, složit ćemo se da nisu velike za Kravine, imaju ljudi 200 kuna, to nije problem. Za 500 kuna za ostale prigoje, te dječje rođendane i to je isto minimalac. Reću vam, znači Bosa naplaćuje ne znam 1500 kuna čak. Znači Salaš Bosovo, Stari Jankovci naplaćuju Lovački dom 1200 kuna, znači nemate ispod 1000 kuna, nemate nije salo za najem. Znači svi to legaliziraju, svi to koriste, tako da svakako je dobra odluka. Zvolio se. Zašto ne bi svi plaćali najem? I sve te sportske udruge ima članarine. Svi se financiraju na neki način. Dobro, ovdje se radi o fizičkim osobama, evo u udrugama, znaš. A ovdje se ako se ide monasterijom na ruku da zaradi. Ali ne plaća ni jedna udruga najma. I Lovačko društvo Maricima ne plaća najma općini. A vlasnik svoje općine je Lovačko društvo. Hvala bi monasterija stači i Marici stade ili crvi. Znači, nijedna udruga ne plaća najam, to se ne radi se direktno. Radi se ovdje o pojedinačnoj ili fizičkoj osobi. Da, ali sve te udruge već imaju svoje prostorije neke. Ako neka želi praviti u tom domu kulture, izvoli plati. Ne razumijem sad to pitanje. Obolkaši prave večer u tom, misliš? Da. Platiš? Marinački lovci pravi svoj dom. Iz nekog razloga neće tamo oće u dom kulture. Plati to. A dobro, to su pojedinačne, da, to svakako je. Jer pojedinačno kao udruga pravi. Udruga ne u svom prostoru, nego u prostoru. Da. A dobro, to je da. To je odluka direktora. To je odluka direktora. Hoće dati tim udrugama, znači prostor iz članka ove odluke mogu se dati privremeno i povremeno na korištenje. Te uporabu bez naknade i to uz... Bez naknade. I to uz rad općinskog, za rad općinskog vijeća, radnih tijela, rad udruga s područja općine Nuštar, održavanje humanitarnih socijalnih kulturnih i sportskih aktivnosti, održavanje kulturnih, socijalnih, književnih, kazališnih, bez naknade se može dati povremeno i privremeno korištenje, uporabu i drugim slučajima koje nisu navedeni u stavku 1 ovog članka, o čemu odlučuje direktor trgovačkog poduzeća. Dakle, sve piše bez naknade. A to je obveza za udruge, za neke humanitarne akcije i ne znam, znači pojedinci moraju svakako platiti, jel? Ja bih samo podsjetila da smo mi, znači u prostoru ovom, u prostoru od kuhinje Doma kulture, imali praktički tromjesečnu edukaciju žena kroz projekt za slastičare. Tako da definitivno se potencijali sva tri doma mogu iskoristiti u edukativne svrhe i da svi trebamo biti odgovorni i gledati na ovaj prostor kao nešto što se može iskorištavati na taj način. Hvala. Imamo još kako pitanje. Evo dajemo 5 točku dnevnog reda na glasovanje. Ko je za vama odluku? 11. Suzdržani? 1. Protiv? 11. Evo, točkom radno. Pitanja za načelnika, izvolite. Pa ja ću prvo nešto malo reći, onda ako ima neko pitanje. Prije par večer sam vam rekao da smo prošli na poučnoj stazi, to je mjera 852, poučna staza u Maricima. Na taj natječaj smo se javili prije 2 godine i bili smo odbijeni
iz razloga tog što kao nismo šumu posjednici, međutim, mi jesmo šumu posjednici, ali u tom trenutku nismo predali dokument da smo šumu posjednici, a upisali smo se kao šumu posjednici i vlasnici šume u Maricima. Odbijeni smo na natječaju, žalili smo se, prošli smo na natječaju. Znači, natječaj je troškovnik rađen prije 2 godine, sad smo prošli, raspisali natječaj u petak, danas je, ne da, šta je danas, danas je petak, u srijedu je bilo otvaranje ponuda, imali smo 6 prijava, 6 prijava, za sad je prošla tvrtka iz Nuštra, ali se mora pregledati dokumentacija, dalje pravovaljana dokumentacija. Tako da, ako bude sve u redu, ta tvrtka će dobiti posao i ide u izradu pomoćnih staza u Maricima. Objavljen je javni poziv na ministarstvo regionalnog, bespovratna sredstva u iznosu od 400 tisuća kuna, minimalno do 2,5 miliona kuna za izradu projektno-tehničke dokumentacije na području digitalne transformacije i zelene tranzicije. I evo, ja bi vas sad kao liječnike, jer svi smo mi puni priča zašto se ne ide na europske fondove. Znači, izrada projektne dokumentacije na području zelene tranzicije i digitalne transformacije. Minimalni iznos 400 tisuća kuna za projekt. Znači, to će projekt u izradi biti 20 miliona kuna. Šta da općina Nuštar prijavi? Moje pitanje prema vijećnici. Evo ovako. Pričam o sportskoj dvorani, išao sam da radim projekt sportske dvorane. Projektnu dokumentaciju sportske dvorane ne možemo ju raditi jer nije u sklopu škole. Idemo samostalno i smatra se da će biti gospodarska zgrada, ne možemo ju prijaviti. Kaže, idite na pješačko-biciklističku stazu. Mi bi trebali napraviti pješačko-biciklističku stazu od Nuštra do Zagreba za 400 tisuća kuna. Projekt. Da projekt košta. Znači, projekt minimalno 400 tisuća kuna mora koštati. Naš projekt biciklističko-pješačke staze do Vinkovaca će koštati 10-15 tisuća kuna. Znači, do Zagreba 400 tisuća kuna. Kaže, idite na dvorac. Šta da idemo na dvorac? Idite energetsku obnovu. Po novom zakonu o komunalnom građenju, kod ishođenja građevinske dozvole, tebe odmah uvjetuju da ideš sa energetskom obnovom. Odnosno, na sami dvorac ali neće moći lijepiti stiropor, jer im kulturno dobro neće dati, ali je predviđeno je u projektu dizalice topline i one stvari koje se mogu odraditi. Išao sam sa prijedlogom, ne da sam imao 4, još jedan prijedlog bio, znači, mi, ne samo općina Nuštar, ja ne vjerujem da će jedna općina ispuniti te uvjete, ne možemo se prijaviti ni na jedan takav natječaj za izradu projektne dokumentacije. I ako se prijavimo, i ako prođemo, znači minimalno 400, naše sufinanciranje je 10%, 40 tisuća kuna. Kada će biti raspisani ti javni natječaj, odnosno i ako prođemo na takvom javnom natječaju, ko će isfinancirati takav projekt od 20 milijuna kuna? Znači, svi ćemo se morati zadužiti. Svi. Mi smo išli na vrtić u Ceriću na mjeru 741. Daleko smo ispod crte. Bilo je 50 milijuna kuna prihvatljivo. Vrtić u Ceriću je koštao 8 milijuna kuna. Mi smo 83. čini mi se. Obećanja idu da će se povećati alokacija, ali mi opet do toga nećemo doći. Išli smo na prijavu tržnice. Isti iznos je bio. Naša tržnica je bila 1,5 milijuna kuna, sedmi smo ispod crte sa jednakim brojem bodova koji zadnji do crte.
Sad, zašto je on prihvaćen, mi nismo, da li je on možda predao prijavu prije nas, to ne znamo. Uglavnom, tražili smo odgovor, isto ide obećanje da će se alokacije povećati. Ne znam. Što se tiče općinskog rada od prošle sjednice vijeća, ja svima to govorim, a to će se u konačnici i desiti. Kroz par godina jedinice lokalne uprave će postati socijalne jedinice za socijalne usluge. Jer svakodnevno dolaze mještani koji sve teže i teže žive i traže jednokratne pomoći. Ne znam, evo, pitajte, možda ću se još nečeg sjetiti. Imali smo neko veće nadzorni odbor Monasterijuma. Tvrtka Monasterijum je ostvarila neki prihod, bit će objavljeno, da li je Roberta objavljeno, nije. Bit će objavljeno na općinskim stranicama. Krenuli su izgradnju novog dijela groblja, napravili su 6 grobnica, još imaju narudžbe nekih 11 grobnica, ali to je samo Nuštar. Za Cerić također imaju naručene grobnice. U planu im je da zaposle jednog zidara koji će obavljati poslove na groblju, na sva 4 groblja, jel? Na sva 4 groblja. Ne znam, evo, pitajte šta se sjetimo, ako se sjetimo još neće da... Jel imamo kakve pitanja za načelnika? Evo, gore ne boli. Ovo vezano za digitalnu tranziciju, ne znam se ukuće, tu je određeni iznos mora biti vezano za digitalno, tako da se ne može iskoristiti na fasade, na ono, to se može eventualno možda kroz navodnjavanje, nešta, ili budi upredili se dobili isto to mogućnost javljanja na mjere, ali... To je vjera 6. Da, mislim, treće je taj udio digitalne, gdje oni ne znaju kako bi to primijenili, tako da ne možete se s tim baš ono... Prima crcu malo hoćete iskoristiti, osim kojima stvarno razređeni projekte. Ne, problem je u tome što će biti objavljeno. Ministarstvo regionalno bi objavilo javni poziv, minimalni iznos 400.000 kuna. Kako ću ja nekom u selu objasniti da se mi nismo mogli prijaviti? Zato sam to... Tako da se mi shvatiće. Druga stvar, ne znam, imamo jedan stvar, mi svi skupa jedan problem u Ceriću, gdje bi mogao doći to, znači, zgrada naša Dom kulture se vodi po starome Ivana Meštovića broj 1. I to je doktor Fredrika. Mene su zvali iz županije da se ta zgrada ne vodi na toj adresi i sve udruge koje imaju sada u statutu prijavljeno, znači mjesto ili već kako se sjedište nalazi Ivana Meštovića 1 su u problemu i to treba izmijeniti statute. Znači mi bi trebali neku potvrdu u kućnom broju ili vidite gdje se ta zgrada katastarske vodi ovaj... Ivana Meštovića. Oni tvrde da se ne poklapaju uopće podaci na Ivana Meštovića 1, nema te drugu zgrade. Jer nama je u statutu, ja znači 13. imam skupštinu godišnju, moram imati izmjene godine statuta, ali moram navesti točnu adresu, jer navodno je katastarski i ovi sad podaci koje usklađuju su u nekom raskoraku. Evo, mi ćemo u ponedljak onda otići u katastar i zatražiti dodjelu kućnog broja. Da. Najbolje da dodjelu kućnog broja, je to za tu, taj je uvijek. Da, znači to mislim da je Feniks kut koji je li još neko ima. Mislim, svi imaju statutu, moramo to imati statutu sjedište, ovaj, a s obzirom na meni ovaj, godišnji izbor, baš su me kontaktirali da to trebalo izmijeniti, da ne moramo ponovno raditi, jer se mora raditi izmjene do statuta. Evo se tražit će se ponavljam na kućni broj i adrese, naravno. Nije načelnik svoj mjelja, znači tehnički prelet, pričam iz stvari koje se osobno u ovoj firme tiču, pa odnosno je bio tehnički prelet, koliko će nije prošlo, to je neki sitnica, ali evo čisto da vam ja kažem, znači mi smo bez obzira na tehnički, odnosno je u muštvoj funkciji,
i od večeras smo znači digli tlak sa onim dva koliko je bilo u onom prelaznom periodu ove 2-3 godine kako je ono preko Baster stanice. Znači od danas od 17 sati smo podigli tlak na 3 bara, znači da će se na Mačugama pojaviti vjerojatno normalno onaj tlak što vodovod obećava 4 bara, a mještani Cerića će imati nešto niži s obzirom na 10 metara visinske razlike, ali bi trebao biti zadovoljavajući nešto preko 2, ali samo da vas upozorim, znači da je to sada na inicijativu direktora da se digne hlad i da će se možda desiti na ovoj staroj mreži, znači muštra, koja je izgrađena prije ratno, da bi se eventualno moglo desiti ovako, da se čisto obrati pozornost. Jer da bi se zadovoljio Cerića hlad, stvarno bi se trebao Baster stanica, nije mogla to raditi sad ovo novo, znači s ovim vodostom se to može, ali je upitan taj dio stara cijelovoda, znači oko centra, gdje se samo niti imaju PVC cijeli koji je baš ne podnose. Mi smo sad idemo na rizik, pa ako se desi neki kvar, ono samo malo za razumljivanje, radite taj kvar sanirat, da bi se kroz, jer prirana stepnika je bilo ovo dobro sad u zimi, a nje više se niko ne žalio, ali znamo da je teškoća bilo. Tako da, dok ne krene aglomeracija, ako se izmeni 15 km mreže, malo će to biti, ali ovo bude, mislim da će i ovaj dio sad što je zadovoljiti. Na Ksenija može to poslati u nekom pisanom formatu kao obavijest, s obzirom da stvarno imamo komunikaciju? Zato što nije tehnički prošao, ne da je došao. Ne može da je došao. Jer je bilo upita zbog čega je pritisak takav kakav je. Pritisak od večeras će biti ok, samo što kažem od večeras i mogućnosti pojave neki pojedinačni. To sam zaboravio reći, ja se ispričam. Mogu ja dalje? Da, da, ovaj. Znači imali smo tehnički pregled vodospreme i dječjeg vrtića, oba dva tehnička predmeta su pala, ne predmeta nego projekta, oba dva tehnička projekta su pala, jedna osoba je rušila oba dva projekta. A što se tiče vodospreme, jučer bio tehnički pregled, bio sam na tom tehničkom pregledu, vodosprema Vinkovci. Ima. Od kad je puštena vodosprema Nuštar, vodosprema Vinkovci ima problem. Slabije dotok vode. To je jučer informacija na tehničkom pregledu. Znači, pitanje sad kako će ova vodosprema funkcionirati, šta će se tu izjednačavati, da li ćemo imati kakvih problema. U svakom slučaju, vodosprema prekrasno odrađena sve. Ja se nadam da će Vinkovački vodovod sa svojim izvođačima to sve ispraviti. Nepravilnosti koje su tamo ta komisija zatekla. Hvala Vinkovačkom vodovodu, odnosno Hrvatskim vodama, što su izašli općini Nuštar u susret, financirali to sa 80%, cijeli projekt, županija sa 10% i općina Nuštar sa 10%. Nažalost, Vinkovački vodovod nije ništa sufinancirao. Dječji vrtić nam je pao u strojarskom dijelu. Išli smo na natječaj energetske obnove. U tom natječaju energetske obnove smo dobili i peć na pelet i kondenzacijski bojler. Peć na pelet smo samo stavili iz razloga tog što smo dobijali neke bodove na njemu, na peći. Peć na pelet stoji u kotlovnici koja nije spojena i nije u funkciji. Strojar koji je došao u kontrolu je tražio da se ta peć na pelet izvadi van. Nismo mogli objasniti da ćemo i danas izvaditi, sutra vratiti, on je tražio, znači nije pustio tehnički pregled, odnosno nismo dobili uporabnu dozvolu, sad je to na ispravci, dao nam je mjesec dana za ispravak kako bi dobili uporabnu dozvolu. I još moramo obavijestiti mještane Marinaca, znači kako je napravljen regionalni vodovod, kako je puštena voda sprema u pogon, mještani Marinaca sad spalačat malo skuplju vodu. Osjeti se. A to će biti 4 kune i 22 lipe po kubiku. Do sad je. Ne znam koliko je vaša sad bila. Zašto je razpijela i usta ceće, vada se ne razpijela? Pa koliko je, ovo je bez PDV. Ne, oni su dosadili imali bunarsku, pa radi toga vode. Oni su imali bunarsku, a mi smo imali gradsku. Odnosno sad smo svi na regionalnom, jel? Samo, nažalost, što se ta voda ne može piti.
Ne može se pit zato što su vam još uvijek cijevi prljave. Što prljave, što smrdi na klor, ja sam milijun puta vodovod zvao da vidim u čemu je problem. Oni navodno u gdje je crpilište, da se tamo otvorira voda, da neko sustav takva se vode. Može se desiti eventualno zaostati stvarno klora dok se dozirao klor u majicima, dok se koristila ona voda koja je bila loša više se. Jel rekli? Ja imam informaciju od ljudi koji su mi se javljali na telefon, znači da se tamo čak mi se neki šef svaka čast javio na moj poziv. Rekao je da se tamo voda stalno klorira, da se mora zbog ne znam zakonski normi, ovako onako, no međutim to je voda ubi buš. Znači, otuširati kad se ideš, kad pustiš vruću vodu, to je nesretno padaš. Ali ista je voda i kod tebe, Josip, vidi, ne znam šta se događa. Ustav Cerić Marić ide iz istog cijevog. Ne znam šta se događa, ali to je toliki smrad od klora. Znači, to ne mogu nas magati vode u trgovini za piće koliko se kupuje. Mislim da brkate, vidi se, jer Marica skoro trona sa sumporom. To nije njeni sklora, nego sumpora, može to slično. Jer zbog tog sumpora su Marici gašali, te nas kopali novi koji se opet pojavaju sumpore. Klor se testira na dnevnoj razini i radi ga za uzajno zdravstvo i ne znači niko škodu ne rade sam sebi analizu ne smije. Definitivno ne može biti nijedan BPM mora u viška u vodovodu, to sigurno ne može. Da, je, čak su me rekli, mogu doći uzeti uzorak, dođite, kad god hoćete, nikakvi problem nije, međutim niko nije dolazio. Ona mora proći kroz ručno da je našao Maricu, da je činjenica da mi ovdje moramo smrditi. Šta se događa, kaže, ne znam, ali to je... Možemo se istirati, vjerojatno te cijevi se na tavažu tog sumpora iz onog zdenica stava što je bio. Sad vjerojatno, zato što jako malo protok, na njih imaju 6 deci protok, dok ušta ima 12 litera, znači trebalo bi možda na završno hidrati na tokom noći izmuljavati da se taj dio cijeli očisti. Ne. Pa se može to dogovoriti, neki nam dođe sa... To se može tražiti, da, mislim, to može preventivno, ali može se na zahtjev tražiti da se recimo malicu malo, malo jače, recimo, izbiru. Ja. Možda. Nije to sad moglo biti zbog tog što nismo imali uopće vode. Da, evo načinak da zatražimo. Jel nije ne, samo kod mene, pitam ljude okolo svuda, sve bi ljudi bez trze. Ne, ona je kod nas lepo, ali kaže, prosto stvarno da sam na sumpor, ne na to. Znaš, ali ko se ne razumije, znaš, da je to slično pol sumpor, ali nije, mora je nešto sasvim drugo. Znaš, a ovo je sumpor baš smrti, on je baš ono, užasan. Ali sumpor i svi podzemni bogati, naravno. Dobro, kažu, nisam šusa, ne ulazim, meni da osjeti se da nakon sam na jajom, rekli to su pravi. Ja, Dario, pusti vam. Da, ništa, evo, načelnik Gure zove staze za taj projekt samo, koliko se rekao, 15.000 bitno se ništa rekao. Dokumentacija. Dokumentacija projekta. A zašto onda ne bi, na primjer, napravili projekt za dokumentaciju, nekako dođe do te cifre. Nuštar Vinkovci, Nuštar Marinci, Marinci Bogdanovci, Marinci Cerić, Srbeđicu Cerić, Malovac. Bogdanovci nisu naša općina. Ono? Bogdanovci nisu naša općina i Vinkovci nisu. Ne, svoj tim parta, evo do, znači što više da imaš novce. Dario, 400.000 kuna. Da, ali gledaj, ne znam da li to ulazi, što ti hoću predložiti i kao način. Znači, možda da napravimo tu stanicu za punjenje bicikla, pa da stavimo biciklo, taj električni bicikl, znači stanice bazne za to, pa da stavimo rasvjetne stupce sa potom čelijenima, pa da osvjetimo to, pa sve to da ulazi, pa da spomen dom nade napravimo, stavimo križ, spomen domovini, želimo tome nekome turističkom mogu da su cijele općine proizvore biciklo staze i staze za pješake. Možda bi tu mogli kroz neke pametne klupe koje pune mobitele, infostupove, možda bi projekt toga svega mogao doći do 400 i nešto tisuća, pa zašto ne bi mi to na kraju krajeva za 10 godina i napravili. Ako nam se već nudi da možemo dobiti za projekt. Mislim da na kalema, da li ulazi to sve? Pa vidi, projektna dokumentacija, znači, ne koštaju biciklovi. Znači, ne biciklovi, nego vlastne stanice. Mi radimo projektnu dokumentaciju sam.
Sama dokumentacija, inače izvođenje radova će biti barem... Izvođenje radova bi izvođenje radova, ja znam da će biti, ali kažem, možda projektna dokumentacija toga svega, da više stvari napravimo, možda možemo doći, ne znam, kako stvari stoje s tim dokumentacijom. Koliko to može CCA biti? Da li možemo, kažem, mislim, to je sad ideja, nisam stručnjak, ne znam kako stvari idu sa projektnim dokumentacijom, koliko to sve dođe, ali... Grad Vinkovci je zainteresiran za biciklističku stazu, ali im je problem ulaz u Vinkovce. Oni nemaju, sad kad idemo iz Nuštra, oni s desne strane nemaju mjesta da radi biciklističku stazu. Njihov prijedlog, biciklistička staza kad dođe do Vinkovca da pređe lijevo, da ide stazom uz kuću. To nije rješenje. To nije rješenje. Ide iz ovom šumom, ne može. Ne, pa ne možemo isti. Zašto? Pa nemam pojme. Možemo vidjeti. Da. A da ona dođe do ulaza u njih koji onda dalje se crcava. A naša je dođe. Tu se smanjuje brzini, onda dalje nije problem. Problem je na te otvorene ceste gdje ljudi vođe i gdje je nesigurno. Nama bi bilo to super spojiti Kuštari Marinca. Marinca sljedeća po Zemenicu. Ne možemo Kuštari Marinca spojiti nikako zbog kanala. Privredni. Ko ćete ja privredni? Te novce. Koji kanal? Kanal je Česna, Dunav, Sava. Od tu ti ide sada taj kanal? Znaš, uopće, ili je za koje ploče? Ide, iza gore. Ide brza cesta, ide Ervenicom i ova, dole preko žute zemlje. Da, ali kako je sada Ervenic tamo je napravljen na kanalu? Poludio sam dok sam to pospajao i jel može, mailovi, kupit ćemo tablete, zadužit ćemo vas na revers za tablete i da vam šaljimo točke dnevnog reda i materijale na mailovi. To predlago još pričati godine. Šim će mi tada odlagati pušno sam. Ispirite to. Ispirite to. Njemu ispirite, ja sam na telefonu. Možete odno mailove, ostavite vam i Roberta popiše. Može. Zato je puno odrebovano. Ja sam htjela ćeti zavrtiš na sportskoj radionici. Da, javila nam se, znači prije dvije godine, tri godine je otvorena udruga za... Aha, otvorio je dečko jedan koji je završio kineziološki fakultet i htio je raditi sa djecom u vrtiću. To je bilo 2019. godine, čini mi se. I korona je dobio roditeljski sastanak sa roditeljima. Svi su bili pristali na to da se uvede neke aktivnosti u vrtić, da on radi s djecom tjelesne aktivnosti, vježbe. Međutim, desila se korona, od toga se odustalo. Mladić se sad ponovo pojavio, poslao sam ga u vrtić. Vi ste popunjavali neku anketu. Da, anketu, ako će biti jednom tjedno, 60 kuna i 120
dva puta tjedna. Ne znam, nije mi predlagao cijene. Ne znam koje to točno. Kao krajem ovog mjeseca mi počelo i ovdje na tako. U Domu kulture. To nije loše. To bi bilo dobro da smo odličili. Vjerovatno da. Vjerovatno. Ne znam kako se dogovore sa ravnateljicom. E, načinče, da malo prokomentiraš popis stanovništva, broj stanovnika i to. Pa šta ću, svi smo vidjeli taj popis stanovništva. 15% nam je manjak, Cerić se povećava, Marici se povećavaju i to je to. Marici? Pa povećavaju se, vidite, 450 ljudi u Maricima, ko bi rekao da ima 450 ljudi u Maricima? Ali evo, takav je popis. Popisanima svima koji su vani. Kad smo išli od kuće do kuće nije bilo 300 ljudi, na popisu stoji 450. A kod nas u Nuštru nije upisano sigurno 50-60 ljudi. Jer su nam, kad je završio popis, dolazili ljudi, kod nas niko nije bio. Možda jesu bilna adresa, nije niko bio kod kuće našto. Da, da. Ostalo se. Da, da su i kod kuće bili. Znači ispod 5-6 općina. Je. Četvrti. Imamo 17 stanovnika manje nego grad Otok. Da. Nego grad? Sa Komletincima. Što si ti? 17 stanovnika manje nego grad Otok. Otok toliko smo. Otok sa Komletincima. Sa Komletincima zajedno. Otok to više stanovnika. A evo, što su imali 8-9? Imali 8000. 8000. Ima koji imalo 90. Ima koji imalo 6000 došlo. 8000. Jel imam još kakve pitanja? Jesi, izvolite. Ja bi načelnika pitao šta je s natječajem za državnu zemlju. Natječaj za državnu zemlju. Povjerenstvo izabrali, poslali dopise u ministarstvo, znači pregledali sve čestice. Čestice koje imaju u sebi šumskog dijela, nijedna čestica neće proći na natječaju. Papir. Nijedna čestica neće proći, neće ministarstvo poljoprivrede dozvoliti zbog tog šumskog dijela, odnosno zbog zakupa zemljišta i ovoga, kako se zove, što se dobijaju, ali? Zbog poticaja. Poslan je dopis ministarstvu poljoprivrede da nam daju to i poslan je dopis ministarstvu poljoprivrede, znači čestice koje smo predvidili u povrat. Državno odvjetništvo još ništa ne rješava, zvala da se neki dan odvjetnik Peći koji zastupa par korisnika koji su u povratu, a to su sve neki ljudi iz Zagreba za koje mi ni ne znamo, evo, mi jesmo dobili koju količinu zemlje da priredimo, ali ne, imence ne. Mora izaći procjenitelj da procjeni te čestice, ali to je već njihova stvar, državnog odvjetništva, ne naša, procjenitelj da procjeni čestice, oni ako to ne riješe, do natječaja mi ćemo tu zemlju koju smo predvidjeli za povrat dati u natječaj sa naglaskom kad se bude rješavao povrat, a taj koji uđe u to zemljište mora znati da će morati izaći. Covid je, dvije osobe iz povjerenstva su nam u Covidu, čekam evo da izađu iz Covida i da rješavam. Pa nije općina dobila prije, možda čak i 2 godine, koliko pozitivno rješenje. Na program raspolaganja. Da. Tako je. I zeleno svjetlo da se raspiše natječaj. Na program raspolaganja, ali sad uvidom u čestici, gdje smo dobili popis čestica i vidjeli da ima šumsko po katastru. Slažem se ja. Po katastru. Ali znam kako dalje ide. Kako? Čovjek koji dobije česticu na korištenje u zakup, jel da? Koja ima neko šumsko dijelo. U obavezi je u roku 2 godine da očisti tu površinu i da je prevede kulturi. Ako nije uknjiženo šumsko zemljište, šumski dio. Ako je uknjiženo šumski dio... Nema što to nigdje uknjiženo. To su sve bagremijici koje kakve i ništa nije uknjiženo. Čestice su čiste oranice. Da, poljoprivredne oranice. I
čovjek koji dobije ima znači obavezu u roku 2 godine da to iskrči. Sad ono, Hrvatske šume, masa je njihova, ne znam ja, ali je čovjek u obavezi da očisti kroz 2 godine. Znači, taj natječaj se mogu pustiti već odavno. To ti misliš? To ti misliš? I tako bi ja mogao reći, ti si mogao biti na vijeću i prošlo i pretrošlo i ovu sjednicu, a nisi. Nisam. E. Kad bude spremno, ide natječaj. Dobro. Darko? Imamo još šta, gospodinova, hajde vas kratim. Pitanje za načelnika ove dvorana i ŠRC dvorac, ti novi stari, kako zovemo, ili novi stari monsteri, kako tu stoji? Dobili građevinsku napokon za ŠRC, natječaja nema nikakvi, 10 milijuna kuna ŠRC, natječaja nema nikakvi, mi sami to ne možemo. Dvorana, dokumentacija, sva predana u Ministarstvo državne imovine, jer smo tražili česticu da nam daju. Uz tu dokumentaciju smo morali ishoditi idejno rješenje koje smo platili i sad čekamo da dobijemo zeleno svjetlo. Hoćemo dobiti česticu ili nećemo? Ako dobijemo česticu, idemo u ishođenje projekta, građevinske dozvole, najave su početak veljače ili početak ožujka da bi išao natječaj za takve stvari. I najave su isto tako da bi to bilo financiranje nekih 80%. Znači, opet govorim, dvorana 22 milijuna kuna. 80%. Ovo često, prosim, ja sam to sad razumio. Ovo ovdje malo? Ne, ne. Ne bih razumio. Možete. Gore, kod školskog vočnika. Da, i to je. Ovo nismo dobro riješiti, nažalost. Odmah vezam u tu točku, uz to pitanje koje postavljam. Šta će ono biti u slučaju da ne možemo taj stadion mi izgraditi? Taj novi, gdje ćemo igrati klub, ako dođe u sad u ocenu, koji počnu neki radovi, jer znamo da staro ne bi trebao tu biti. Ja bih volio da sutra počnu radovi da se završi kroz 5 godina, čisto sumnjam, znači ako počnu preksutra radovi, narednih 10-15 godina sigurno neće biti gotovo. Da, na dvorcu. Na dvorcu. Jer troškovnik neki je bio oko, prije poskupljenja ovih materijala, oko 250 milijuna. Sad je to sigurno ošlo na nekih 400. Mi imamo potpisan ugovor za 105. Da ga slušimo, pa ponovno. Imamo popisan ugovor na 105, daj Bože da nam to odobri. Može još. Evo sad ovom laptopom sa mailom, to je prijedlog bio prije 4 godine, isto. Da to idemo na mailom, da ne trošimo papir, da ne priznamo. Hvala Boga da je i to došlo bilo. Pa evo sad nešto predlažem, pa nadam se na 4 godine. I biciklističke staze nadam se 2027, 2028, ovo ćemo napraviti, 2030. Da li je to možda, ja sam prvo pričao načelniče i predsjednici vijeća, vi ste najvažniji ljudi mogući jedan podeći. Pričao sam sa predsjednikom Cerića, nekad nadam se Cerić, onako neformalno. Sa Mosterijom nisam ništa razgovarao, naime šta ja već godinama predlažem da mi napravimo zajednički ne klub, nego zajedničku udrugu ili šta već, kako bi već to formulio sad nebitno, koja bi se zvala Mladost Mosterija, gdje bi naša mladi govor, znači pioniri, mlađi ili stariji i juniori, gdje bi bili pod istim imenom nastupali u ligama i zajedno trenirali. Znači, djeca Cerića možda i Marinaca, Marinci imaju manje možda djece, ali imaju, da svi u tom mladom pogonu da općina stane iza toga i da oni učestvuju u natjecanju. Samim tim dobili bi velik broj djece, dobili bi veliku selekciju, ta djeca zajedno imaju manje više u školu, oni se i znaju i mislim da bi to bilo
sad ne nabrajam što nam to sve nosi. A u natjecaju mislim da bi taj klub i ta ekipa što u Finjorskom Unorskom ostvarivala sigurno moću rezultatu. Ostavili klubovi imali od toga koristi dobijaju igrače. A pasta mi je tu sad imati u Pjerinima, osim da nas prije sad ima 12 djece, cijeliš 10, vi ćete imati 22 djece. U juniorima, umjesto da nas nosi, ima 15, a cijelić 11, vi ćete imati 30 mladića koji će trenirati i bit ćemo bojiti. Samim tim tu možemo i dva dobra trenera, jer najbitniji su treneri u mladim pogorima. U mladim pogorima mi dozvoljavamo svakoj tim ljudima, jer su to mali novci da vam djecu treneraju ljudi koji nisu adekvatni, koji ne znaju, koji je to treniraju, jer nema i prihvaćaju se ljudi, tata, djeca i bilo koji da to vode. Možda sad, ja sam malo bio u novom YouTube, malo znam kako to stvari stoje, možda mi to u budućnosti u sveću jeseni mogu krenuti, pa da ostavim i neke novce koji idu na, ne znam, dva trenera koja bi plaćali 10 mjeseci da radim s tom djecom. Znači, da li bi radili juniori u Cerečku, a pioniri u Muštu, ne znam, to je bio prvom to, ali da napravim jedan zajednički projekt. To bi mi bili prvi koji bi to napravili, mislim, što je naš općin uvijek je bila onako, općina koja je bila... Avangardna, evo je i Zoran, znam, ja sam uživo gledajući rukomet u Muštu, ženski rukomet se gleda u Muštu, Mušku odbojku. Mislim, to je, u Muštar je bio majski susret, sjećaš se od tamo. Znači, mi smo uvijek bili nekako napred. Čini mi se da smo zadnjih godina malo nazad nije. Evo, ja ću, Dario, bio sam predsjednik, ne znam da li si pokušao to u svom mandatu, znaš kakav je stav jednog i drugog kluba, nije problem sjeti sa ljudima i porazgovarati, ali mislim da od toga neće biti ništa. Mislim da trebamo sjesti na stvari, ljudi, predsjednici uprave kluba, sjesti, reći šta nam to nosi, ne razumijem da je to loše za jedan drugo selo ili za jedan drugo kluba. Možda sam ja idealista, ali ako ćeš gledati sa neke strane, sportske, to je super. Ovako, Švepcaš, Cigančić, kad moram biti prosto, valjaš da imaš, a nemaš i prtaš i prtaš, nemaš ono razloga i teško prviš neko jednu organizaciju. Pa neće se zove posterija, pa ne moram, mi to tako prijavimo, vi možemo nasljeđu društvu, ti možeš šunku prijaviti na noću je. Vezamo za rano, to mi da se prijavimo. Ne, rano, ti se prijaviš, to se rekao, ne prijaviš, to ono rano će ti gdje si prijaviti. Nacrtom, da igraju se graničeno s Vedenom, sa Cibarijom i to. Ima da igraju ono, jer sa tim ti igraju sa rangiranim stavim drugim. Ti sam. To je bilo Crvena zvezda i Priština, prve zvezda. Evo, pokušat ćemo sjeti sa predstavnicima kluba pa ćemo vidjeti. Da, vidjeti. Mislim da bi bilo dobro, ja ti kažem da bi to ne bilo pravi stvar. Da bi Cerić pristo i nas treba isto pristala. Mislim da nema to razloga. Nekog kupio, ne vidim. To su djeca... Vidim, možda ćemo to u narednim godinama, s obzirom kako upada broj stanovnika, možda ćemo to i morati biti prisiljeni napraviti, a za sad... Da, ja. To će za 2-3 godine zaživiti, to će svi morati, nema više, nema svako se oce, financirati 5 cijeli, to, zaboravim. I nema djece. Pa zato i kažeš, nema djece. To je najveći problem, što će biti sve manje djece. Da, suda, ne samo. Kako je krem suda? Znači od 27 općina na području županije Vukovarsko-Srijemske, znači između ovih općina, općina Andrijaševci je izgubila najmanje, odnosno zadržala se na 85,03, drugi smo mi, znači sa 84,15. Najlošija je u tome Negoslavci sa 69,17. Čisto evo za informaciju, znači da je i dalje taj trend jako loš, ali evo od 27, znači iza Andrijaševca, drugi smo po
najmanje broju izgubljenog stanovništva. Evo. Nije utjeha neka vjerojatno blizina grada i na neki način, pa možda i atraktivnost same općine. Ne, hvala. Ja vam se još jednom zahvalio dolazku na radu na sjednici. I očekujem vas u sljedeću sjednicu svakako da dođete. Evo, puno lijepih pozdrava i zatvaram 6. tjedan općinskog vijeća.